Dakle, s nama je danas iz Vužijeva učenik 3. razreda srednje škole primijenjene umjetnosti u Zagrebu, gospodin Nikola Serdar. Nikola u slobodno vrijeme piše pjesme. Ove godine na Goranovom proljeću u Lukovdolu 21.3. dobio je prvu nagradu za više pjesama. Danas će nam odrecitirati pjesme Avokado i Morska zvijezda. Avokado, guraš mi ruku ohlađenu nemirom pod majicu. Bradom nadražuješ napete jastučiće kralježaka, od potiljka do dna kične. Dakle, u vreći koju mi je mama poslala ostala su dva avokada, skutrena po dvije krpe platnene posteljice. Bradu guraš u glinene točke pri dnu mojih leđa. I tako su ta dva avokada ostala u toj vreći dva tjedna. Mama ih je pronašla tek kasnije, pljesnive, plavo pobačene. Šaku zabijaš u mineralan miris moje kože. Udubljenja ostaju ondje odakle vadiš tanka tkiva, područje u kom srastaju ranjivosti. Izvijam kičmu na plastičnom stolcu nakon što odeš. Do malo prije sam ridao zbog neuspjelog pokušaja da ukrotim bokor svog međunožja. Podlakticama tješim koljena. Veš mašina okreće centrifugu, skače u mjestu bez užeta, čistunka, odvojena od svega. Uvijek na istom mjestu upija sve što se u njoj raspadne. Moja najskuplja snježna kugla. Jedna kratka dlaka vukla se pod poluprozirnu bijelinu mrtve stanice. Postala je ono crno pod noktom. Nisi cura, za što bi trebao biti spreman. Srijedom veš mašinu ostavim uključenu kad odem u trgovinu po avokado i ostale namirnice da nadoknadim zaboravljeno. Uobičajena srijeda s iznimkom. Kad se vratim do stana, pozvonim i pozdravim skorašnju statičnost posljednjeg okretaja centrifuge. Ne znam koga još. Balkonska vrata vrište kad vide zelenu mirnoću u brečici. Morska zvijezda. Zar nemaš odgovor na svoje krakate ruke koje treba rezati? Treba ih odrezati po cijeloj dužini na dva jednaka dijela, od ramena naniže. I svaki dio treba posebno odvojiti od tijela uzom hrskavice. Figura za ubijanje, rastavljanje i sastavljanje. Kad se uzglobiš i novonastale udove staviš na svoje mjesto, prenesi škare od ruba stola do mojih ruku. Smiri se, pogledaj u nebo. Nismo gotovi.